Ovaj zvuk Ivan sluša svakodnevno. Upravljačnica vlaka njegovo je radno mjesto. Za taj se posao odlučio, kako kaže, zbog toga jer je najplaćeniji sa samo završenom srednjom školom. Ipak, kao i većina strojovođa, svjestan je i loših i traumatičnih situacija koje posao donosi. Ali imate ljudi koji sletavaju pod vlak, to su sve stresne situacije. Ja mislim da tu čovjek psihički i fizički pretrpi veliku štetu. Prije nekoliko godina doživio je nesreću u kojoj je poginuo jedan čovjek. Svaki strojovođa može očekivati da će se u 20 godina radnog staža barem jednom suočiti s tim, pokazuju statistike. Ivano je to ranije znalo proći kroz glavu, ali priznaje, pravu reakciju ne možete predvidjeti. Ja sam reagirao tako da su mi trnci prošli kroz kičmu, kroz noge, uopće noge su mi se doslovce odsjekle. Iako zna da nije kriv i da se vlak ne može samo tako zaustaviti, psihičke posljedice ostaju. S vremenom tvrdi naučite živjeti s tom traumom, ali povratak na posao i ponovna vožnja trasom na kojoj se dogodio nesretan slučaj i dalje bude nelagodu u njemu. Kogod da vam stoji u sprugu ili šeće, sam gledate jel će skočiti ili neće skočiti, šta će se dogoditi, da probate to spriječiti. Reakcije na takve događaje vrlo su intenzivne. Psihologinja Helena Koren ističe da je zapravo riječ o normalnim reakcijama na događaj koji je izvan svakodnevnog ljudskog iskustva. Najčešće se radi o teškim emocionalnim, kognitivnim, ali i fizičkim reakcijama. Pa mogu trajati od nekoliko tjedana do nekoliko mjeseci. Dakle, to isto može biti vrlo individualno, ovisno o nekim prethodnim iskustvima osobe, ovisno o osobinama ličnosti. Policijska ispitivanja često dodatno traumatiziraju strojovođe. Oni sami navode da ponekad imaju osjećaj da ih se smatra krivima i da se prema njima postupa na neadekvatan način. Ali ima kolega gdje se ljudi se namjere na njih i ne znam, sad ću te voditi na vađenje krvi, sad ću ovo, sad ću ono, ko da je on, ne znam, lovio po livadi toga čovjeka i išao ga ubiti, ne, tako se tretira. Ne u mojem slučaju, ali čuo sam priče da se znaju biti jako nekorektni. Nalet na osobu sa smrtnim ishodom smatra se izrazito traumatičnim iskustvom. Strojovođe za to dobiju samo 5 dana plaćenog dopusta, a pomoć na razini institucije ne postoji. Iz Sindikata strojovođa Hrvatske poručili su da problem nastaje u trenutku kada strojovođu nakon plaćenog dopusta pošalju na izvanredni liječnički pregled. Onda se ljudi, gdje ih pritiče egzistencija, vraćaju na posao odmah nakon tih 5 dana raditi. Možda ne budu spremni, ali se on boji za obitelj, egzistenciju i vrati se nazad. Iz HŽ Putničkog prijevoza pak ističu da se strojovođama za vrijeme zdravstvene obrade osigurava potrebna psihološka pomoć. Dodatne preglede u privatnim ustanovama po želji strojovođe podmiruju oni, ali do 1500 kuna. Nakon prestanka bolovanja, radnik po vlastitom nahođenju podnosi zahtjev za naknadu štete za pretrpljeni strah. HŽ Putnički prijevoz radnicima u cijelosti nadoknađuje dokazanu pretrpljenu štetu uz pokretanje regresnih postupaka protiv odgovornih za nastanak štetnog događaja i pretrpljenu štetu. Na taj način radnici nisu oštećeni. Mogu li novčane naknade za pretrpljenu štetu pomoći u oporavku? Upitno je. Evo, velim, kolega nije već 6 mjeseci, 7 mjeseci se vratio na posao. Meni je trebalo 5 mjeseci, neko se može vratiti nakon 5 dana. Ali to jednostavno nije dovoljno. S njim se slažu i psihologinja i sindikat. Kažu, individualno je. Može se dogoditi da u roku 5 dana osoba od silne traume uopće ne doživi nikakve traumatske reakcije, dakle to je sigurno jedan dulji period koji je potreban. To je 5 radnih dana, to je 5 nekih smjena svojih. Nekom je dovoljno, nekom dođe nakon tih 5 smjena i vozi kao da ništa nije bilo. Neko nikad se ne vrati voziti više vlak nakon toga. Toliko ga psiha i toliko to djeluje na čovjeka da više nikad nije spreman voziti vlak. Strojovođama se plaća mjesečno uvećava za 5% za osobito stresan posao. Imaju i beneficiran, odnosno uvećan radni staž koji im je prije nekoliko godina smanjen sa 6 na 4 mjeseca. No teško da išta može smanjiti psihičku štetu koju su pretrpjeli. Kolege puno pomognu jer međusobno dok razgovaramo, to se ne smije uopće sramiti nitko o tome pričati. Bilo u vuči vlakova, bilo gdje drugdje. Mi smo sad jednostavno jedna velika obitelj koja se zajedno s tim svim suočava. I ako to niste doživjeli, ne znate kroz kaj strojovođa prolazi. Ne znamo. I zato svaki put kad vidite strojovođu i pitate ga zašto vlak kasni, sjetite se da možda iza fasade stoji neka druga. Teška priča. I nakon nje, taj se čovjek vratio na svoje radno mjesto. U taj isti vlak. Sjećanja i posljedice ostaju, ali kaže akter naše priče, život mora ići dalje.